Javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Koprivnice za iduću godinu, javni poziv za isticanje kandidatura za imenovanje članova gradskog kulturnog vijeća i predstavljanje nove web stranice o kulturi bile su teme konferencije za medije održane u gradskoj upravi, na početku koje je gradonačelnik Mišel Jakšić izrazio zadovoljstvo ostvarenim na području kulture. U proteklih nekoliko godina smo doslovce poduplali sredstva koje izdvajamo i za našu kulturu, i za naše udruge, i za sve te ljude koji stvarno na jedan svoj umjetnički kreativni način daju jednu lijepu notu našem gradu, ali i ono puno važnije, u puno situacija su doista sjajni promotori svega onoga što Koprivnica je i svega onoga što Koprivnica nosi u sebi. Jako smo ponosni sa svim rezultatima koje ostvaruju naše ustanove u kulturi, i knjižnica, i pučko otvoreno učilište i muzej, ali oni su institucionalno pod gradom, ali smo isto tako i jako ponosni na sve ono što ostvaruje i AK galerija, i funk, i da sad ne nabrajamo, i jazz klub, i mogli bi stvarno nabrojiti jako puno i udruga i pojedinaca. Javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Koprivnice za 2023. godinu otvoren je do 15. siječnja iduće godine. Prihvatljivi prijavitelji su umjetničke organizacije, udruge u kulturi, samostalni umjetnici, druge fizičke i pravne osobe koje obavljaju djelatnosti u kulturi. Dakle, i ovim putem sve te pojedince, sve te udruge, sve te fizičke i pravne osobe pozivamo da prouče javni poziv, da se naravno jave i daj Bože da sva ta sredstva se potroše i da opet imamo sve te lijepe programe koje smo već spomenuli, da smo na njih jako, jako ponosni. Grad je objavio javni poziv za isticanje kandidatura za imenovanje članova kulturnog vijeća grada Koprivnice. U Hrvatskom saboru je donesen novi zakon koji se tiče kulture i tiče se i kulturnih vijeća i tu su nastupile određene dosta velike izmjene u odnosu na to kako su se do sada imenovala kulturna vijeća, tako da i ovim putem, rekli smo to i na gradskom vijeću, objavljamo taj javni poziv za isticanje kandidatura za imenovanje članova kulturnog vijeća grada Koprivnice. Pozivamo naravno sve one zainteresirane koji misle da mogu doprinijeti kulturnom životu i daljem kulturnom razvoju našeg grada da se prijave. Predstavljena je i nova kulturna web stranica grada koja omogućuje jednostavniji pregled kulturnih događanja i sadržaja na jednom mjestu. Doista, zahvaljujući našem modelu društvenih djelatnosti, je napravljen, usudio bi se reći, jedan stvarno jako, jako lijep posao, gdje isto tako na određeni način pokazujemo koliko nam je sve ono što ljudi u kulturi rade važno, koliko to percipiramo, koliko to cijenimo, koliko to svi zajedno želimo razvijati, i mislim da je doista jedna krasna stvar da sve ono što se tiče kulturne ponude i kulturnog života Koprivnice će se sada moći naći na jednom mjestu. Web stranica je zamišljena kao jedan javni portal na kojem će se objavljivati kalendar događanja, ali i promovirati svi akteri u kulturi u gradu Koprivnici, od samostalnih autora, evo sa strane vam vidite, od festivala, po kategorijama film, fotografija, galerije, glazba, izložbe, kazalište, književnost, knjižnična djelatnost, koncerti, kreativne i kulturne industrije, likovne umjetnosti, muzejska djelatnost, nezavisna kultura, odnosno nezavisna kulturna scena, novosti i tak dalje, projekti, znači tu ćete na jednom mjestu moći pronaći sve ono što se najavljuje, sve ono što je bilo, i naši umjetnici će moći promovirati sebe, imat će tu svoje kontakt podatke za daljnje aktivnosti. Na stranici će se putem web obrazaca moći prijaviti festival ili manifestacija, ispuniti dokumentacija za javni poziv ili poslati prijedlog putem poruke.